Dobar večer, vi ste s novinite na televizije Car i Brod za 25. dekembri. Čestita koleda na всички koji to čestva dnes. Započваме с акценти тудење на кратко. Започва засилен контрол за кражба и неполномошно изразходване на ток. Членовете на Димитровградското и Пиротско пензионерски дружество и културно-творческото дружество посетиха дома за стари. Членовете на Сдружението Хендикеп получиха новогодишни подаръци. На вечерието на Коледа по Григорианския календар, екипът на радиотелевизия Цар и Брод посети и селници, завърнали се от Словения в родното си село Грапа. В рамките на новогодишната програма на телевизия Цар и Брод, богата филмова програма, между другото, зрителите ще видят българо-сръбската копродукция «Светът е голям». Променливо облачно и топло с температура до 11 градуса ще е времето утре. Може да се очаква, че по време на преговорите на Сърбия за пълноправното членство в Европейския съюз, България да повдигне въпроса за положението на българското малцинство в Сърбия, предимно в общините Димитровград и Босилеград, където са мнозинство. Посочва се в изследването за практическа политика от ИСАК фонд и фондация Фридрих Еберт, обявиха няколко медии в Сърбия. Изследването показва, че етническите българи не са дискриминирани спрямо другите малцинства и че се ползват с права, статут и политическо присъствие, отговарящи на числеността им. Въпреки това съществуват проблеми, особено в областта на образованието, информирането и културата. Изследването е направено въз основа на публично достъпни документи и информации по време на проучване, което авторите са провели в Димитровград и Босилеград и София през тази година. Само преди месец дни резултатите от това изследване бяха представени в предаването «Актуално» по телевизия Цар и Брод от самите автори. Електроразпределителното клон Димитровград започва засилен контрол за кражба и непълномощно изразходване на ток. Контролери ще работят и по време на уикенда. От електроразпределителното канят потребителите за сътрудничество, доколкото имат съзнание или информация такъв вид. През изминалите десетилетия селата в Димитровградско, особено тези в недостъпните забутани райони, почти опустях. Такава съдба сполетя и село Грапа. В следващия репортаж ще видите, че не винаги е така. Надомак улазка у Грапу, експедиција Общине Димитровград и радиотелевизије Цар и Брод морала је на принудну паузу. Локалне дрвосече имале су посла са огромним дрветом, па је екипа морала да сачека крај операције. Међу дрвосечама био је и наш домаћин. Tek što smo ušli u centralni deo malenog sela, videli smo automobil slovenačkih tablica. Odmah smo znali da smo na pravom mestu. Odžak puši u skromnom, ali dobro sređenom dvorištu. Kamera je zabeležila i pripremu kulinarskih specijaliteta i džakonija. U kući su nas sačekale i domaćica i komšinica, od kojih smo saznali da je to 60% stanovništva Grape u zimskom periodu. Ima ih ukupno 5. Naš domaćin, Grozdan Dimitrov, koji je, nakon što je ceo radni vek proveo u Kranju, odlučio da se vrati i živi u rodnom selu, objašnjava kada je došao na tu ideju. Pa rešio sam pre nego što sam pošao tamo. Pre nego što sam pošao u Pečalbu, rešio sam da se vratim ovde. Odmah posle penzije, tako da, mislim, kad sam došao u penziju, još uvek me vuklo da dojdem tu i došao sam. Dimitrov je u Sloveniju otišao pre 4 decenije. Neki od vas možda i sada voze automobil sa gumama koje su prošle kroz njegove ruke. Prema njegovim rečima, ni u evropskoj deželi danas ne cvetaju ruže. Ja sam imao sreću, ja sam 40 godine dobio platu u Savi, niti jedan dan, niti jedan mesec nije kasnila. Nije bila visoka plata, ali je bilo redovno i ja ne znam što kaže Šaban, šta znači nema. Ali situacija se menja i doći do stalni posla, doći do stan posebno, kupiti stan, to je mnogo teško. Rođeni Grapčanin je podno Triglava upoznao sadašnju suprugu Bosiljku, čiji su koreni iz dela opštine Ključ, koja se danas nalazi u Republici Srpskoj. Njihovo dvoje dece i troje unučadi ostali su u Sloveniji. Stariji deo porodice, međutim, ostaje u Grapi do daljnjeg. Planiramo da održavamo kuću, da bi normalno mogli da živimo tu, dokle služi zdravlje. Ostajemo tu, pa može i kasnije ako se uredi tu situacija da možda se tu lečimo i takve stvari, možda ostanemo poduže. Uglavnom dok zdravlje služi, tu smo.
Na samo 2 km od željuškog naselja Baranovo, nasipanim i sređenim putem, Grapa ni izbliza nije tako daleko kao što mnogi misle. Neke stvari ipak još uvijek nisu na potrebnom nivou, što je bivši stanovnik Kranja i ukazao predstavnicima lokalne samouprave. Mora, kad ima ljudi, mora da ima da se baci smeće. Znači, da se živjeti, da se organizirati, ali malo se treba i kruži okolo. Ljudi nisu slabi, bio sam za neke stvari u opštini, da bi se označilo, recimo, vozili su mi materijali iz Pirota, ne znaju gdje je Grapa. Pa zašto ne bi bio jedan znak dole da piše Grapa i da piše 3,5 km do Grape? Povratnik Grozdan Dimitrov pozvao je i sve ostale nekadašnje stanovnike njegovog, ali i ostalih sela da se vrate na napuštena ognjišta. Grapa od grada nije daleko uopšte. I savjetuje svime koji imaju namjeru da se vrate ili nemu namjeru da se vrate, nek doje da vide kod mene kako je, pa verovatno će promijene odluku. Tako da neka dođu svi, lepše im je kući. Kući je najlepše. Iako je u predvečerje Božića po gregorijanskom kalendaru trpeza bila izuzetno bogata, Dimitrov je priznao da navike tokom decenija nije promenio i da ovaj veliki hrišćanski praznik njegova porodica obeležava 7. januara. Supštinskata programa za razdavanje na novogodišnji podaraci su obhvanati i deca su vreždani. Zajedno s predstaviteli na mesnoto upravljenje i združenijeto Hendikep, našijet ekip poseti semejstvata Dimitrovi i Milenkovi. Povodom predstojećih novogodišnjih i božićnih praznika, predstavnici lokalne samouprave i udruženja Hendikep najpre su posetili porodicu Dimitrov. Njihovom 36-godišnjem sinu Vladanu poklon je uručila Anita Milošev, član opštinskog veća. Za majku Slavicu ovakav potez opštinskog rukovodstva je od velike važnosti. Pa važno je zato što ranije ne baš bilo teka, baš ne se niko isečao, dovoljno je samo da se neko seti. Ne bitno ni kvoje, možda bude i čokolada, obična čokolada, ali eto, baš vam hvala što ste došli, što ste ni posetili. Vlada mnogo biće čovjek i samo sa ne može baš da se snajde u datom trenutku. Mnogo hvala svima što ste došli. Ipak mnogo znači kad se setilo. I samo da kažem da treba, sad su stvarno početni koraci, ali treba... Pomoć, ja sam za, ali na pravo mesto da ide stvarno, kome je potrebna. Porodicama sa decom ometenom u razvoju podrška društvene zajednice je preko potrebna. Mnogo je potrebna takva podrška za to što je stvarno mnogo teško. Samo ja sam optimista po prirodi i to se nema nikih još primeti, a inače teško je. Skoro sam 24 sata sa snijega, ili ja ili moj suprug, nikih još ga ne ostavljamo samoga. Ali mora se, šta je tu je i tako. Ja ga volim najviše na svetu i sve što starim, sve više ga volim. Veliku zahvalnost na poseti i poklonu izrazila je i porodica Milenkov. Majka Violeta kaže da njihovom 35-godišnjem sinu Ivici poklonjena pažnja znači mnogo. Pa mislim da njega najviše mnogo se obrade, za svaku sitnicu se on obradi bilo ko. I to je što obožava da igraje na tova. Drugo nešto kvo da bi kažem, ja non stop dan i noć se dežuram na njega da bi mu udovoljila. To je pažnja od strane opštine, to je velika pažnja, on kad ne je bilo predi, znaš koliko se sekirao, nekad su bile, ne znam, neke pomaranđe su delili, ne znam, davna on se sekirao što nema. Mada mu kupiš, uvijek mu kupiš, ali eto, on se sekira pažnje ili nekoj, ponekad mu dojde, ta se nervira, nervira se, samo treba da ideš, kako on kaže. Udruženje Hendikep ima 86 članova koje čine deca sa posebnim potrebama i njihovi roditelji. Predsjednik Zoran Vasov kaže da je većina dece sa lakšim oštećenjem, dok ih je 15 sa 100%-nim telesnim oštećenjem. Osvrćući se na brojne probleme, posebno one zdravstvene prirode koje imaju sa svojom decom, izrazio je nadu da u buduće ovakve posete budu češće. Ja u ime udruženja hendikepiranih deca, znači, Udruženja Hendikep, se zahvaljujem opštinskom rukovodstvu, posebno Aniti Milošev, što je došla ovako da nas poseti. Nije stvar u paketu, nego je stvar u tome da nas obiđu,
da provere kako smo, šta radimo, da li imamo problema, da li imamo potrebe, kakve su nam. Isto tako se zahvaljujem Centru za socijalni rad, mi imamo dobru saradnju sa njima. Međutim, trebalo bi i oni da obilaze ovakvu decu, da vide kakvi su problemi, pogotovo što primamo tuđu negu i pomoć, to je obaveza ministarstva, jer može da se zlostavlja to dete, možda ima to, se mora da se proveri, da vide da li je, kako se redovno, da li mu se daje ishrana, da li ide terapije. Anita Milošev, član opštinskog veća, istakla je da lokalna samouprava ima obavezu da brine podjednako o svim svojim građanima. Ovo je jedan takav način, to je dokaz da ćemo mi u buduće, kako smo jednaki pred Bogom, tako ćemo biti jednaki i u našoj zajednici i truditi se da svima podjednako poklonimo pažnje. Da li je to za neki praznik ili će to biti neka svakodnevnica, šta god daje, ali naprosto mi moramo imati obavezu i odgovornost prema svim licima i prema svim građanima. Novogodišnje paketiće od lokalne samouprave dobit će i ostala deca sa 100% oštećenjem, 22 dece korisnika dnevnog boravka, kao i sva deca predškolskog i školskog uzrasta. Po povod predstavštite novogodišnji i koledni praznici, pensionerski te družestva od Dimitrovgrad i Pirot i kulturno-tvorčesko to družestvo KN Centra za kultura posetiha Doma za stari. Dimitrovgradske penzionere zatekli smo kako sa nestrpljenjem čekaju članove Pirotskog udruženja. Među njima je bila i Marija Petrov, koja je 35 godina i 4 meseca radila u opštinskom sudu Dimitrovgrad. Humanost i posvećenost ljudima tokom radnog veka prenela je i na penzionerske dane. To je mnogo važno, zato što oni osjećaju to. A ja sam radila i znam kako je sa starima i moraš da razumem to kako je. I zato hoću da ih posetim ovde i znam, i prošle godine sam bila i znam šta je to za njih. To je najveće bogatstvo za njih sad. Ubrzo zatim stigli su i pirotski penzioneri, vidno raspoloženi za druženje. Ovi 61-godišnja Ana Spasić uvek se raduje dolasku u Dimitrovgrad. Dolazimo već tradicionalno već par godina i hoćemo ovim bolesnim ljudima koji su ovde u domu malo da im pružimo, eto tako, malo da ih raspoložimo, nova godina je, ponesemo im neki poklon, nešto ovako od voća i od slatkiša. Gošće doma za stare i iznemogle lica jedinstvene su u željama za 2014. godinu. Prvo zdravlje i još da žive i u lepim uslovima još bolje da bude za njih, jer to im je kuća. Da su tako zdravi, još da požive dugo, para jeste da nema, ali eto, bar da ima zdravlje, to nam je najveće bogatstvo sad u životu. Radnici i žitelji doma srdačno su dočekali goste već na samom ulazu. Ubrzo zatim članovi KUD-a Dimitrovgradskog centra za kulturu počeli su sa izvođenjem novogodišnjeg programa posvećenog štićenicima doma. Tako je tradicija druženja pripadnika različitih generacija uspešno nastavljena na radost svih žitelja, ali i osoblja ustanove koja se brine o našim najstarijim sugrađanima. V denje na najsvetlija hristijanski praznik članovete na Dimitrovgradskoto kulturno-tvorčesko družstvo učastvaha v kolednija koncert v Dragoman, Republika Bulgarija. S podrobnostite Boris Lazarov. Tržestveno je dneska v cijala Bulgarija. Tuk je jedin od najsvetlijih hristijanski praznici koleda. Tržestveno je kazak v cijala Bulgarija, no i na najbliskija ni grad Dragoman. Днес тук по традиция се провежда традиционния коледен концерт съвместно, в който участвах читалището от град Драгоман и ансамблите на Центъра за култура от нашия град Димитровград. Публиката в Драгоман напълни салона в читалището. Представиха се танцовите състави на двата града, на Димитровград и Драгоман, както и Церебродския градски оркестър
и още много детски ансамбли на читалището в Драгоман, които дадоха така празнична и новогодишна нота на тази програма, на която, разбира се, по традиция бе и проведена традиционната лотария, на която беше главната награда една печена гъска, която ще завърши в една къща тази вечер коледно на трапезата. Учениците от основното училище са подготвили новогодишна хуманитарна програма, която ще изпълнят утре от 12.30 в голямата зала на Центъра за култура. Средствата, събрани от продажба на билетите, ще бъдат дадени за помощ на децата, които посещават помещенията за целодневно пребиваване. Популярните ленти на новото българско кино «Операция Шменти капели» и «Разследване», както и българско-сръбската копродукция «Светът е голям» и «Спасение дебне от всякъде», премиерно ще бъдат излъчени в новогодишната програма на телевизия Царибрат. Правата да излъчим последния от тези филми даде един от продуцентите – Горан Радакович. Моят живот започна на 15 септември 1975 година. На дяда му викат Пайдан. Свети велики и спасение из-за угла е сръбско-бугарска копродукция, која е са великим успехом претходни година приказана у Србији и Бугарској, али и на многим светским фестивалима. Режију филма потписује Стефан Командарева, глумачку екипу предводе Мики Манојлович, Карло Љубе, Христо Мутавджијев и Јана Пападопулу. Филм је базиран на истинитим догађајима и поистојеном роману бугарског писца Илије Трајанова, настањеног у Немачкој. Ово је прича о разградњи и поновном успостављању једне породичне заједнице, а истовремено и путовање кроз бугарско друштво некад и данас. Producent filma sa srpske strane, poznati glumac Goran Radaković, dao ekskluzivno pravo televiziji Carjot da prikaže ovo ostvarenje u svom novogodišnjem programu. Moji motivi i ideja je vrlo jednostavna, a to je da, pošto zaista mislim da je to mnogo lep film, imat ćete priliku da vidite Mikija Manojlovića u glavnoj ulozi, koji na apsolutno savršenom bugarskom je celu tu glavnu ulogu izneo. To je zaista jedna topla i lepa priča, mislim da niko neće ostati ravnodušan i moja ideja je da prosto tako lep film treba da ljudi što više vide, zbog toga se filmovi prave. A inače ta moja umešanost u film je bila zato što je gospodin Stefan Kitanov, koji je producent s bugarske strane, čovek koga svi u Srbiji koji se bave filmom prilično dobro poznaju, on je direktor Sofija Film Festivala. On je pomogao više puta u snimanju srpskih filmova i tu je nastalo to neko naše prijateljstvo i koja se malo prenela i na posao. Radakovića su pitali da li je ovo početak dobre saradnje sa televizijom Carivrat. Da. Pa dobro, to se što se tiče produkcija, vreme ovo današnje je prilično komplikovano, ali što vi kažete, treba se nadati i čekati, pa nešto će se pojaviti već. Ljubitelji sedme umetnosti u vreme novogodišnjih praznika imaće priliku da pogledaju još dva filma novog bugarskog talasa. Operacija Šmenti kapeli i Rasledvane. Diša neto na mozak. Sega stovaš ti diša mozak. Ja malo žzar. Играч. Следващите минути за дейностите на ловното дружество Видлич. По време на новогодишните и коледни празници, ловците ще имат повече дни за лов. За новините, секретарят на дружеството Шефко Башич. Подлуч управног одбора од 28.12, значи после тога датума, престаје ловни активности у ловишту суботом. Циљ управног одбора е био да се испуни годишни план газдовања и да се смањи бројно стање предатора у ловишту, pa pošto je taj cilj ostvaren, samim tim i prestaju lovne aktivnosti subotom. Što se tiče lova u mesecu januaru, lovit će se 1. i 2. januara, to je sreda i četvrtak, to je povodom znači novogodišnjih praznika. 7. januara, to je utorak, lov povodom božićnih praznika
I 14. januar, to je ponovo utorak, to je lov povodom pravoslavne nove godine. Također će se loviti u mjesecu januaru i sve nedelje, a to je 5., 12., 19., 26. Da obavestim naše lovce da po kalendaru lova, znači u mjesecu januaru prestaje lov na divlju svinju, ali na snazi ostaje lov na divljeg vepra i divlje nazime. I također ostaje lov na predatore. Također bih želio da upoznam lovce da će se odvijati lovne aktivnosti i na vuka. S tim da se vuk neće priznavati u članarinu, pošto je ostavljen planirani broj vukova, to je 5, sa čim su lovci bili nagrađeni članarinom za narednu lovnu sezonu. Ali, znači, po zakonu o lovstvu članu 65, zbog velike brojnosti vuka u našem lovištu, vršće se ostrel istoga, s tim da će svaka ostavljena jedinka biti slata na monitoring. Za košarkaše Dimitrograda junior je godinama bio nepobediv, a proplet svoj u prošloj sezoni skinuo Dragutinović sa zvukom sirene. Dimitrograd je protiv lidera pokazao da je u dobroj formi, dok junior igra sezonu za zaborav. Za miran san tokom novogodišnje pauze, parola "lako ćemo" ipak ne sme da važi. Subota, 28. decembar, hala u sportskom centru Park, 19 sati. 13. kolo prve muške regionalne lige Istok. Košarkaški klub Dimitrovgrad, OKK junior, Niš. Още две информации преди прогнозата за времето. Три дни няма да работим по време на новогодишните и коледни празници. Спрямо закона за държавни и други празници, нова година е държавен празник и се празнува два дни. Няма да се работи в сряда и четвъртък на 1 и 2 януари. Съгласно закона за държавни празници, първият ден на Коледа, 7 януари, е църковен празник и също е неработен ден, се казва в съобщението на Министерството по труда и социалната политика. Институтът по трансфузия на кръв Ниш и Червения кръст Димитровград в петък ще организират последната тази годишна акция по кръводаряване. Акцията ще се състои в фоайето на Центъра за култура от 8 до 13 часа. А сега следва прогнозата за времето. Утре до обяд ще е променливо облачно през средата на деня в западните и югозападни райони, а до вечерта и в останалата част ще се заоблачи. Вечерта на места се очаква слаб дъжд. Вятърът ще е умерен до силен от посока югоисток. Минималните температури ще са между 0 и 5, максималните през деня 7 до 13 градуса. В Димитровград утре ще е променливо облачно, с до умерен южен и югоисточен вятър. Минималната очаквана температура е 2, максималната 11 градуса. Следващите дни ще е променливо облачно и топло за периода от годината. Още веднъж водещите новини за 25 декември. Започва засилен контрол за кражба и непълномощно изразходване на ток. Членовете на Димитровградското и Пиротско пензионерски дружество и Културно-творческото дружество посетиха дома за стари. Членовете на Сдружението Хендикеп получиха новогодишни подаръци. На вечерието на Коледа по Григорианския календар екипът на радиотелевизия Царибруд посети и селници, завърнали се от Словения в родното си село Грапа. В рамките на новогодишната програма на телевизия Царибруд, богата филмова програма, между другото, зрителите ще видят българо-сръбската копродукция "Светът е голям". Променливо облачно и топло с температура до 11 градуса ще е времето утре. Такива бяха новините. Лека вечер ви желая!